Rasprave o klimatskim promjenama su sve aktualnije, a njihove posljedice osjećaju se diljem svijeta. Očekuje se da će u narednim desetljećima učinci klime biti sve intenzivniji. Moje ime je Darija i u ovoj epizodi Kozmopolisa raspravit ćemo o nekim od brojnih mitova o klimatskim promjenama. Prvi mit veže se uz pretpostavku o nepostojanju znanstvenog konsenzusa oko klimatskih promjena. Peticijski projekt za globalno zagrijavanje iz 2007. godine koristi se kao glavni argument za tu pretpostavku. Također poznata kao Oregonska peticija, njome se traži od Sjedinjenih Američkih Država da izađu iz Kyoto protokola o globalnom zatopljenju iz 1997. godine. Peticiju je potpisalo preko 31.000 ljudi, od kojih je samo oko 9.000 imalo doktorat. Ta peticija osporava stvarnost klimatskih promjena koje je stvorio čovjek. Od 9.000 potpisnika koji imaju doktorat, najviše je bilo inženjera, fizičara, biologa i kemičara. Samo 3.805 znanstvenika su znanstvenici koji se bave znanostima o atmosferi, okolišu i zemlji. A od tih 3.805, samo njih 39 su klimatolozi. Više studija, objavljenih u recenziranim znanstvenim časopisima, pokazuje da se oko 97% znanstvenika slaže da su trendovi klimatskog zagrijavanja u proteklom stoljeću vrlo vjerojatno uzrokovani ljudskom aktivnošću. Oni su suglasni oko sljedećih tvrdnji. Svijet se zagrijava i nastavit će se zagrijavati u izvjesnoj budućnosti. Zagrijavanje je uglavnom posljedica ljudske aktivnosti. Pod to spada izgaranje fosilnih goriva, nafte, ugljena i plina te uništavanje šuma. Posljedice globalnog rasta temperature u svim zamislivim scenarijima dovoljno su ozbiljne da potaknu na zajedničko globalno djelovanje. Drugi mit vezan je u zabludu da klimatske promjene i globalno zatopljenje znače jednaku stvar. Istina je da je globalno zatopljenje dio klimatskih promjena. Taj mit je nastao zbog argumenta koji se često koristi protiv zatopljenja, a to je da još uvijek postoje hladni dani i hladne zime. Ovdje je važno istaknuti da je vrijeme svakodnevna varijacija u oborinama, temperaturi i oblacima. Dok je klima prosječni vremenski uzorak na određenom mjestu kroz period od 30 ili više godina. I tu nastaje problem jer se klima gleda lokalno, a ne globalno. U jednom dijelu svijeta može biti prosječno hladnije nego inače, dok u ostatku svijeta može biti nešto toplije. U tom slučaju moramo gledati globalni prosjek koji nam govori da nam se planet zagrijava. Sljedeći mit vezan je uz argument da se klima mijenjala i prije ljudi. Ova tvrdnja jest istina. Klimatske promjene se događaju oduvijek. Međutim, koristiti to kao argument da ljudi nisu utjecali na klimatske promjene je logička pogreška jednog uzroka, odnosno single cause fallacy. Tu se radi o zabludi jer se pretpostavlja da postoji samo jedan jednostavan uzrok ishoda, a u stvarnosti događaji mogu biti uzrokovani samo nizom zajednički dovoljnih uzroka. Klima prolazi kroz procese tisućama godina, a ljudi na te procese utječu zadnjih 100 godina. Prosječna globalna temperatura najvjerojatnije nije bila ovoliko visoka posljednjih 1000 godina. A atmosferska koncentracija stakleničkih plinova najvjerojatnije nije bila ovoliko visoka posljednjih 420.000 godina. Pritom, najveći problem nije nužno porast temperature, već brzina kojom se to događa, jer ne ostavlja dovoljno vremena za prilagodbu.
Popularniji mit je to da CO2 nije toliko štetan jer predstavlja hranu za biljke. Iako je točno da je CO2 hrana za biljke, previše CO2 nije dobro. Previše CO2 uzrokuje promjene na biljkama, kao što su podebljanje listova i gubitak ograndenih mehanizama, i također utječe na povećanu acidifikaciju oceana. CO2 je staklenički plin koji najčešće nastaje kao posljedica ljudskih aktivnosti, a uzrokom je oko 63% globalnog zatopljenja koje su uzrokovali ljudi. Njegova je koncentracija u atmosferi trenutačno 40% viša nego na početku industrializacije. Stabla pomažu apsorpcijom CO2 iz atmosfere, te se njihovom sječom gubi taj konstantan učinak i povećava se efekt staklenika. Posljednji mit koji ćemo razmotriti je stav da je sunce krivo za sve. U prošlosti su promjene u zemljinoj orbiti oko sunca uzrokovale početak i kraj ledenih doba, te na taj način utjecale na promjene u klimi. Jedan sunčev ciklus traje 11 godina. U tom periodu razina sunčeve radijacije, količina materijala koje sunce izbaci u svemir, te količina i veličina sunčevih tijega varira gore-dolje. Posljednjih 35 godina globalnog zatopljenja, sunce pokazuje trend laganog smanjenja aktivnosti, a klima se svejedno zavrijava, što naravno opovrgava ovaj mit. Klimatske promjene su stvarne i ne možemo se pretvarati da ljudi nisu utjecali na njih. Na svakome od nas je da pokušamo što više smanjiti naš ugljikov otisak, te da širimo svjesnost o problemima klimatskih promjena. Što vi mislite? Vjerujete li u neke od ovih mitova? Trudite li se smanjiti vaš ugljikov otisak? Slobodno svoje razmišljanja napišite u komentar ispod. Ako vam se video svidio, stisnite palac gore, a za još ovakvih videa pretplatite se na kanal. I ono najvažnije, ostanite radoznali. Bok!